Tijekom popodnevnih sati zaprimio uzorke koje je dostavio Državni inspektorat Republike Hrvatske na analizu njihove zdravstvene ispravnosti. Dakle, naglašavam, ne radi se o ovim forenzičkim uzorcima koji su inkriminirani, dakle koji su bili vezani uz osobe koje su oštećene, nego se radi o uzorcima istovjetnih pića koji su uzeti na licu mjesta gdje se događaj dogodio. Upravo sad se radi također uzorkovanje na mjestu gdje se dogodio ovaj prvi događaj u Zagrebu, a isto tako će se napraviti i sa vezano uz drugi događaj. Dakle, mi ćemo dobiti uzorke istovjetnih pića na analizu i mi gledamo kompletnu zdravstvenu ispravnost, a laboratoriji Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo su službeni laboratoriji Državnog inspektorata, akreditirani i možemo napraviti sve analize koje su potrebne. Ovi sad slučaj iz Zagreba, jesu li bili ljudi u ugostiteljskom objektu ili su kupili to? O tome vam nažalost ne mogu govoriti iz razloga što je istraga u tijeku i o tome vam može govoriti jedino Državni inspektorat koji je na licu mjesta i uzimate uzorke. Dobro, što se tom analizom zapravo traži, teški metali, što? Pa teško da se radi o teškim metalima koji uzrokuju ovakve ozljede, nego se radi vjerojatno o nekim korozivnim sredstvima i tu je najbitnije da vidimo da li postoje neki strani elementi u tom piću, jer piće samo po sebi i sav sadržaj koji je unutra, a ni ti kontaminanti, teški metali koji su uvijek u mikrokoličinama, ne mogu takve ozljede uzrokovati. Ako se ne vjerujemo, 30 uzoraka je stiglo u HZZ? U ovom trenutku dva kompozitna uzorka koji se sastoju od 16 bočica, dakle od 8 litara tekućine. To je samo s tog mjesta događa ili... Samo iz Rijeke. Za sad su došli uzorci samo iz Rijeke. S obzirom što se svi međusobne komunikacije, kao što je ministar istaknuo, pokušavate povezati, vidjeti ima li poveznice među slučajevima, je li se raspravljalo o mogućnosti da se traži nakon analize da se povuku ti određeni proizvod iz police? Naravno, to je u ingerenciji Državnog inspektorata koji će, ako utvrdi neke neispravnosti vezane za piće koje su u analizi, to je u njihovoj ingerenciji, da povuku te proizvode sa tržišta. A koji savjet je do tada mnogi iz udruženja ugostitelja su nam rekli danas da jednostavno ne znaju što da radimo? Dakle, mi u ovom trenutku, s obzirom da ne znamo o čemu se radi, ne možemo dati savjet da se pije ovo ili ono piće. Ovo što je rekao ministar, dakle, svi mogu konzumirati vodu za piće iz vodovodne mreže, koja je sasvim sigurno zdravstveno ispravna i pod kontrolom sanitarne inspekcije i ovlaštenih laboratorija. Samo još da razjasnim, ovi uzorci Zagreba vam stižu kada? Upravo je u tijeku uzorkovanje, naši ljudi su na terenu. Mi ćemo dati sve od sebe da prve analize imamo sutra tijekom dana. Analize su već započete, analize traju određeno vrijeme, mi ne možemo požurivati aparate. Dakle, nadamo se da ćemo sutra tijekom dana imati prve analize. I za Zagreb. Ako dođu večeras, i za Zagreb. Hvala vam. Evo, hvala vam puno, hvala. Hoćeš, Milivo, ti nešto još? Ma mislim da smo sve rekli. Ako nemate pitanja, hvala vam i dok dobijemo nove informacije, naravno da ćemo podijeliti ih s vama. Hvala vam svima.